U narednim minutama donosimo reportažu o petom po redu obrtničkom sajmu koji je u organizaciji Obrtničke komore Zagreb i Grada Zagreba održan u sklopu ovogodišnjeg Bundekfesta od 21. do 30. rujna. Dijana Koller. Peti obrtnički sajam predstavio je dio bogate ponude obrtnika Zagreba i Zagrebačke županije uz svakodnevne besplatne zabavno-glazbene programe i bogatu gastro ponudu. Prošloga utorka sajam su obišli predstavnici Obrtničke komore Zagreb i njihovi gosti. Prezadovoljan sajmom bio je predsjednik Obrtničke komore Zagreb Ivan Obad. Jer je veliki broj došao naših izlagača, došao bi više, ali nema više prostora u šatoru i naši su se obrtnici odazvali, a vjerujemo da ćemo do godine napraviti jedan centralni sajam Bundekfesta kada bude, tako da znamo da će naši obrtnici moći upravo na par hiljada kvadrata šatora izložiti sve svoje proizvode i usluge. To je nama želja da konačno naše obrtnike metnemo na jedno mjesto, gdje je svako veće 10 do 15 tisuća posjetitelja, gdje će naši obrtnici moći izložiti i gdje će biti viđeni njihovi proizvodi i njihove usluge. Vjerujemo da je ovo jedan balon prvi koji će biti probni, ali do godine vjerujemo da će imati 100% uspjeha. A i sada su zadovoljni jer gledajte koliko je tu naroda na večer, to je nekoliko hiljada posjetitelja, svaki da kupi po jednu sitnicu, pa je već jako dobro prošao naš obrtnik. Osim redovnih posjetitelja, predsjednika Obrtničke komore, došli su i brojni političari, kako to? Konačno su i političari shvatili da treba nas podržati, da treba obrtništvo, shvatili da je glavni segment u gospodarstvu obrtništvo kojega imamo u našoj županiji 23 tisuće obrtnika. Nema ni jedna firma, nema više ni Todorić zaposleni, niti ima više firmi kao što imamo mi u Obrtnoj komori i u našim asocijacijama. Međutim, ovi ljudi, oni su iz poljoprivrede i iz gospodarstva i iz obrtništva i podržat će naše obrtnike jer znaju da je jedna velika masa tih ljudi koji mogu donijeti i glasove. Bilo bi dobro kad bi na vlast došli oni ljudi koji znaju raditi, koji imaju znanje i zvanje. A kako ste zadovoljni za sada ispunjavanjem obećanja sadašnje vlasti? Ne vjerujemo nikome ništa dok ne budemo vidjeli rezultate. Svi su i ranije obećavali, ali su malo dali. Što mislite da je za obrtnike Zagreba i Zagrebačke županije najvažnije, najaktualnije, najhitnije u ovom trenutku što očekuje od vlasti? Najvažnije je to da se otvori tržište, proizvodnje, usluge i tako dalje kako bi se naši mogli obrtnici zaposliti. Da veliki sistemi počnu raditi u Hrvatskoj ili u gradu Zagrebu. Mi smo uvijek bili kooperanti tima i tu su naši obrtnici našli najveće poslove i mogli su biti jedan veliki ključni dio proizvodnje u tim velikim sistemima. Investitori su najvažnije, a naši obrtnici čekaju ko napeta puška jer su spremni od igle do lokomotive da mogu proizvoditi. Koncepcijom obrtničkog sajma bio je oduševljen i predsjednik Hrvatske obrtničke komore Dragutin Ranogajec. Vjerujem da je ovo samo prvi korak, da će se iduće godine puno prije započeti sa prvim pripremama, da će se više motivirati obrtnici, da će se pozvati obrtnici iz drugih županija da se ovdje mogu predstavljati. Isto tako obrtnici iz Zagreba kažu da očekuju druge godine veći šator od Zagreba jer nemaju dosta prostora. Ma naravno, kada ponudite obrtnicima mogućnost da se oni prezentiraju, da pokažu ono što znaju, što imaju, ono što je najvrednije i da imaju istovremeno mogućnost prodati, znači dohodovna razina koja je ovdje prisutna, svakako da se oni prijavljuju i da se uvijek traži mjesto više. Vjerujem da će se iduće godine osigurati veći šator, da će se učiniti još veća promocija, da čim više posjetitelja dođe, a to se može i preko medija kao što je Radio Kaj i na taj način promovirati obrtništvo u cjelini. I na kraju jedna poruka obrtnicima. Obrtnicima nikada nije bilo lako. Mijenjali su se države, sistemi, obrtnici su opstali. Opstali su zbog obitelji. I obitelj je početak i kraj svega i samo uz obitelj se može obrt napredovati. Mi se nikada ne predajemo, a iz dana u dan pokazujemo da imamo i kapital i ljudske resurse koji su u znanju i da se možemo brzo prilagoditi. Gosti Obrtničke komore Zagreb bili su i obrtnici iz Slovenije na čelu s predsjednikom Obrtno-poduzetničke komore Krško Dušanom Arkom. Suradnja je u biti počela na zajedničkom međugraničnom sudjelovanju na raspisima Europske unije i to sa Obrtničkom komorom Velika Gorica. Ova druženja u biti su
najjednostavnija promjena nekih iskustava, početka nekih novih saradnji, jer ipak granice neće biti više i neke stvari bitno će biti lakše za obje strane, a interes postoji, inače nas ne bi bilo. Imamo slične programe, slične interese i možda neki lakši ulaz dalje u Europu, koja još ima ono pravo gospodarskog elana, a da možemo i znamo uraditi, to smo već dokazali. Organizatori Bundekfesta, Grad Zagreb i Obrtnička komora Zagreb najavljuju za sljedeću godinu još veću manifestaciju s puno više prostora za obrtnike.